Dobrodošli u olimpijskih 10 pitanja. Upoznajemo hrvatske olimpijce za igre u Parizu. Danas na 10 pitanja odgovara... Ja sam Tomislav Pucar, hrvatski olimpijac u stolnom tenisu. Normu smo ostvarili, znači kvalificirali smo se preko rankinga. Ekipno, 12. smo na svijetu, ja mislim, trenutno i tako smo se kvalificirali, a potvrdili smo to sada na svjetskom prvenstvu kad smo ušli u osminu finala. Odličan je osjećaj, olimpijske igre su, ja mislim, san svakog sportaša i to je fantastično. Meni će dobiti druge olimpijske igre i stvarno fantastičan je osjećaj. Ja ću probat shvatiti taj turnir kao i svaki drugi, probat ću igrat sa što manje stresa i svaki meč ću se pripremiti, dobro ću se pripremiti sa trenerima, sa igračima i probat ću dati sve od sebe, pa što bude vidjet ćemo. A mi ćemo imati pripreme, napravit ćemo jedno mjesec dana priprema prije olimpijskih igara. Trenirat ćemo, dobro ćemo trenirati sa drugim reprezentacijama u Hrvatskoj, pa ćemo ići u Švedsku. Znači, to će biti težak trening, probat ćemo se spremiti što bolje možemo, pa ćemo vidjeti. Znači, u našem timu je Neven Karković, on je izbornik reprezentacija i on je moj trener, bio moj trener u Zagrebu, kad sam došao u Zagreb iz Pule, on je moj klubski trener i njemu mogu biti zahvalan na svom uspjehu i to na ovome svemu što sam postigao u karijeri. Još je u timu, znači, naravno, svi dečki koji su, to je naša ekipa, naša klapa i trenerica fizičke pripreme Matea Margetić. Treba biti naravno ždrijeb, da se malo poklopi. Ako je lakši ždrijeb, mislim da to može biti dobro, ali mora biti naravno dobar dan, treba se dobro igrati i mislim da se tako može postići dobri rezultati. Konkurencija na olimpijskim igrama je jaka, ali htio bih reći da na olimpijskim igrama smiju igrati samo dva igrača iz jedne države. Tako da, recimo, na svjetskom prvenstvu ih može igrati, ako se ne varam, 4 ili 6, nisam sad siguran. Tako da je to nekakva prednost što se tiče pojedinačnog, da igra manji broj igrača iz jedne države, jer recimo Kina ima ogroman broj dobrih igrača. Što se tiče ekipnog, znači to je teško, naravno, jaka je konkurencija. I mi smo postavljeni od 9 do 16, tako da ćemo prvi meč igrati protiv nekoga koji je postavljeni od 1 do 8, što je, oni će biti favoriti u tom meču. Ali mi ćemo naravno dati sve od sebe i probat ćemo iznenaditi. To je nekako drugačije iskustvo, upoznavanje novih ljudi. Ja sam već bio i na europskim igrama i bio sam i na olimpijskim igrama mladih, tako da sam malo upoznat sa tim stilom. Naravno, to je super, je ono, nekako drugo iskustvo i radujem se tome. Tenis, volim gledati tenis, znači nadam se da ću moći gledati tenis. A i naravno, ako bude vremena, htio bih otići na neke druge sportove gdje nastupaju drugi hrvatski sportaši. Nisam si postavio nikakve ciljeve sad da kakav rezultat bih htio napraviti, ali želim dati u svakom meču sve od sebe, pripremiti se koliko mogu za svaki meč i ići meč po meč i vidjeti što će se postići.